Kreativni format društva temelji se na činjenici da je najviša vrijednost život čovjeka, to je sigurnost čovjeka. To je ono što predlaže projekt Kreativno društvo. To je ono što ovaj format predlaže, da će nam život biti na prvom mjestu, da ćemo funkcionirati kao jedna civilizacija u kojoj ćemo brinuti jedni o drugima, u kojoj ćemo se brinuti o svojim životima. Cijela će vaša obitelj biti sigurna u kreativnom društvu. Nećete više morati brinuti o izlasku iz kuće. Svako ljudsko biće će imati priliku imati najbolji mogući život koji bi mogao živjeti bez ikakve brige. Zašto sudjelujem u projektu Kreativno društvo? To je najnormalniji i najlogičniji potez koji jedan normalan i zdrav čovjek u današnje vrijeme može napraviti. Da volontira u najvećem i najhumanijem projektu čitavog čovječanstva u cijeloj ljudskoj povijesti. Podržavam kreativno društvo kako bi ovaj svijet učinili boljim mjestom za sve. Što kreativno društvo znači za mene kao umirovljenika? Prije svega, to su besplatno zdravstvo i nove tehnologije. Želite li uvijek biti lijepi i mladi? Rješenje već postoji. U kreativnom društvu sve najnovije tehnologije i razvoj bit će dostupni svakome čovjeku jednako. U svakodnevnom životu koristim bicikl jer uživam u tome. Međutim, u konzumerističkom formatu to nije baš zgodno. Ali u kreativnom društvu znam da ću pronaći svoj bicikl tamo gdje sam ga ostavio. Jer prvo, svaka se krađa, zahvaljujući tehnologiji, može otkriti u roku od 5 minuta. I drugo, zašto krasti kad već imate sve što vam treba? Nedavno sam saznala da ćemo u skoroj budućnosti potpuno prestati kuhati. Znanstvenici mogu napraviti replikatore u bliskoj budućnosti za sve. Jeste li umorni od rada kao rob, a opet ne zarađujete dovoljno? Želite li raditi 4 sata dnevno, 4 dana u tjednu? Izgradimo zajedno kreativno društvo. U kreativnom društvu također će biti dostupno besplatno stanovanje. Obrazovanje je besplatno, a proizvodi visoke kvalitete dostupni su svugdje u svijetu. Možete razviti posebne vještine i pridružiti se različitim timovima diljem svijeta kako biste radili na projektima za dobrobit društva u cjelini. Zašto toliko širim informacije o kreativnom društvu? Jednostavno, zato što želim bolji svijet za sve, za sebe, za svoju obitelj, za svoju djecu, za svoje unuke, za svoju majku, za svoju braću i sestre, za njihove obitelji, za svoje susjede, za cijelo društvo. Imam sina koji mi kaže, tata je šampion. To mu uvijek govorim i to mi je jako vrijedno. Ali sada mi se u glavi vrte pitanja. Prvo pitanje je, zaslužujem li čuti te riječi od svog voljenog sina? Zaslužujem li biti vrijedan takvog divljenja kada on kaže, u redu je tata šampione, sve će biti u redu. I smiješi mi se čak i očima dok mi govori kako da gledam u oči naše djece ako im ne možemo ostaviti topli dom, da i dalje uljepšavaju svijet svojim osmijesima. Taj osmijeh koji je vidljivi odraz Božje ljubavi i za ljubav Božju. Tražim da izgradimo sretan svijet za našu djecu. Kreativno društvo.